Dobro su vas. Nemojte da bude neka greška. Sadimo javore, divne trešnje, imamo javore. Ne možete sad ponoviti da je da mražili kad nešto povijek. Sad papir. Evo, zamolit ću da vam ove kolice pomakne neko. To treba zaliti. Evo, hrvatske šume sve postave. E sad ćemo zamoliti svećane uzvodnike i domaćina da nam ovako stane, a medije ovako, jer ćemo sad dati izjave. Okay. Glogov konac. Hvala. Nema te vam pijen. Aha, sad slikam. Evo, dobar dan svima. Svima želim kalendarski prvi dan proljeća, da je bude lijep i ugodan. S druge strane, to je svjetski dan šuma. Drago mi je da smo se kao grad Zagreb pridružili ovoj akciji i potpuno je pozdravljamo. Posebice ovaj projekt koji financira gotovo potpunosti Fond za zaštitu okoliša, vezano za sadnju, znači oko 2700 stabala u parku Maksimir. Grad Zagreb, inače, kad gledamo teritorijalno cijeli zapravo područje grada Zagreba, čak i 1/3 zbog posebne konfiguracije i medvednice i tako dalje, je pod šumom. Znači 1/3 površine grada Zagreba je pod šumom. A grad Zagreb izdvaja iz proračuna čak 10 milijuna kuna baš za javnu ustanovu u Maksimir, a s druge strane još dodatnih 6 milijuna kuna za održavanje park šuma unutar grada. Tako da u tom smislu to ćemo nastaviti i dalje. I dapače, ono što je cilj i ambicija ove vlasti je povećati za 20% broj drveća u gradu Zagrebu. Znači, govorimo o stablima, znači u parkovima ili perivojima. Tako da tu smo već krenuli ove godine puno jače nego prošle i vjerujem da ćemo kraj mandata ostvariti taj cilj. Ima, evo, kao što znate, Hrvatska je autodestinacija za zemlje zapadne i srednje Europe i upravo temeljem toj činjenice Institut Hrvoje Požar je izračunao koliko je potrebno dodatnih stabala zasaditi da bi se radi kompenzacije emisije iz turističkih vozila, i to je do 2030. godine 10 milijuna dodatnih stabala koje će se posaditi. Upravo na taj način, kao što sam rekla, kompenzira se emisija samih turističkih vozila i na taj način pokazujemo da smo održiva turistička destinacija. Ono što nam je svakako želja je Hrvatsku razvijati u smjeru održive i odgovorne turističke destinacije. Na taj način vodimo i brigu, dakle, i o okolišu, naravno poštujući lokalnu tradiciju i kulturu i integraciju samog turizma i lokalne zajednice. Dobro jutro svima i sretan dan šuma. I zapravo, s obzirom na činjenicu da su svi već sve rekli, vrlo kratka poruka iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Svako novo stablo, svako novo zasađeno stablo, jedna je mala pobjeda i povratak čovjeka prirodi. Upravo zbog toga Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja će u narednom razdoblju, kao i do sada, pokušati ići za tim da u sve naše nacionalne strateške dokumente, ali i operativno na terenu, učinimo sve da zajedno s jedinicama lokalne samouprave dovedemo šume i prirodu u urbana područja. Dakle, u ovom trenutku oko 70% svjetskog pučanstva živi u gradovima i taj broj se zapravo kontinuirano povećava. Upravo zbog toga nevjerojatno je bitno da imamo ovakve oaze, prirodne oaze kao što je Park šuma Maksimir, u kojima u sred grada Zagreba, u našem slučaju, zapravo imamo autohtone vrste koje smo evo i danas pokušali njihov broj povećati.